Iz vodovoda Dubrovnik uputili su obavijest građanima koja se odnosi na zaštitu brojila za vrijeme velikih hladnoća. Zbog niskih vanjskih temperatura može doći do poteškoća u opskrbi vodom povezanih s pucanjem vodovodnih brojila koja su nedovoljno zaštićena od hladnoće, posebice u ruralnim dijelovima. Vodovod savjetuje korisnike usluga da provjere način na koji su zaštićeni vodomjeri te dijelovi instalacija i za vodomjera za čije su održavanje zaduženi. Po potrebi mogu se dodatno zaštititi termoizolacijskim materijalom. U čitaonici Narodne knjižnice grad u srijedu 18.30 predstavit će se posljednji ovogodišnji broj časopisa za književnost i znanost Dubrovniku u izdanju Ogranka Matice Hrvatske u Dubrovniku. U novom izdanju, između ostalog, obrađene su i teme poput 100. obljetnice završetka Prvog svjetskog rata uz prikaze ratne feste Svetog Vlaha 1916. godine, te do sada neobjavljena pisma Iva Vojnovića iz tog vremena. Posljednje ovogodišnje izdanje predstavit će Barbara Đurasović, Ivica Martinović, Davor Mojaš i Ivan Viđan. U sjedištu Ujedinjenih naroda u New Yorku jučer je otvorena izložba Dubrovnika Scarred City, stradanje i obnova Dubrovnika od 1991. do 2000. Autor izložbe su Julijana Antić-Brautović, Mato Brautović i Goran Cvjetinović, a izložba tematizira stradanje i obnovu Dubrovnika tijekom Domovinskog rata. Otvaranju izložbe prisustvovali su dubrovački gradonačelnik Mato Franković, predsjednik gradskog vijeća Marko Potrebica, pročelnica upravnog odjela za europske fondove Zrinka Raguž i pročelnica upravnog odjela za poslove gradonačelnika Marijeta Hladilo. Sutra s početkom u 21:05 ne propustite pogledati dvije reportaže Dubrovačke televizije s dječjeg kazališnog tjedna koji se održao u kazalištu Marina Držića u vikendu za nama. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.